Ko je donio odluku? Gdje će biti SDSS i kada? Možemo reći veoma skoro. Kao isto tako, kao što sam imao potrebu reći ono što ste citirali, a to je da skreće pažnju svima, a naročito onima koji to čine. Ponižavanje SDSS-a u političkom životu jeste i ponižavanje Srba u Hrvatskoj. Jer zastupnici SDSS-a su izabrani predstavnici Srba u Hrvatskoj. Segregiranje Srba u Hrvatskoj. Slanje radikalnih poruka prema zastupnicima SDSS-a, kao što bi bilo prema, na primjer, zastupnicima hrvatskog naroda u Srbiji ili u Bosni i Hercegovini, također bi bilo poticanje na nacionalnu i političku mržnju i netoleranciju. A ne nešto drugo, kao što se sada stavlja na SDSS. SDSS niti je meta, a niti je politički pedro hrvatskog političkog života i niti će biti. Ne samo dok ja stojim ovdje pred vama, nego i kad stane neko drugi. I to trebaju znati oni koji izgleda ne znaju to što kažu. Jer nismo od jučer i nismo ništa manje važni za ovu zemlju nego što su svi drugi. Naročito oni koji misle da su oni najvažniji od svih. Hvala vam puno.